A sada Vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada Vlada. Naš današnji gost je ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, i naša emisija U mreži prvog bila je posvećena novom zakonu o visokom obrazovanju. Dosta su se ovako ukrstile, ja bih rekla, pretpostavke i argumenti, međutim, ipak se stječe dojam da idete u dobrom smjeru. Pozdravila je to i oporba, pa čak i sindikati. Dakle, što je zapravo cilj i što će se uoči nove akademske godine značajno promijeniti? Pa, evo, cilj je naravno donošenje novog zakona, a cilj svakog zakona bi trebao biti da onaj segment iz kojeg se on donosi unaprijedi u svakom slučaju. Mi imamo, nažalost, jednu činjenicu da u zadnjih 10 godina, a ja bih rekao još i ranije, ali zadnjih 10 godina se zakon nije mijenjao, stojimo više manje na mjestu, a čak smo u nekim situacijama, kad govorimo o visokom školstvu, otišli unatrag. Prema tome, intencija zakona je da se podigne kvaliteta samog visokog obrazovanja i znanosti u Hrvatskoj, da se uskladimo sa onim što su mnoge zemlje u svijetu ili većina zemalja napravile, a da opće zemljama Europske unije ne govorim, i da na kategorijama izvrsnosti školujemo, kad govorimo o obrazovanju, naše mlade ljude za zanimanja sadašnjosti, ali i budućnosti, a da naši znanstveni instituti uđu i budu uz korak bez ikakvih dilema sa svim ostalim institutima i mogu ravnopravno sudjelovati na znanstvenim projektima. Oni to mogu i sada formalno, ali i nisu loši, ja moram reći, ali mogu biti sigurno daleko bolji, i moramo učiniti nešto da se komponenta inovativnosti i patenata podigne na bitno, bitno višu razinu, jer je upravo ovaj dio aplikativnih tehnoloških istraživanja u Hrvatskoj niži u odnosu na druge zemlje. Koliko god se sveučilišta brinu i bore oko svoje autonomije, zastrašujući ovaj podatak koji je zapravo jučer izašao u javnost o 10.000 praznih 11. mjesta, 11.000 neupisanih, zapravo što se događa na visokoškolskim ustanovama, znači to pokazuje da postoje neki programi koji, na koje dolazi i po 5-6 studenata. Niti jedan. A ovi neki su, da, a ovi niti jedan. Dakle, da, kako tome doskočiti do kraja, i mislim, jesmo li dovoljno bogati kao društvo da zapravo godinama održavamo programske studije za koje nema uopće interesa? Pa, sve ste rekli točno, više manje. To je naravno vezano uz dvije komponente. Jedna je da imamo bujanje studijskih programa i u kompletnom visokom obrazovanju, uključujući i sveučilišne i visokoškolske, odnosno veleučilišne programe. I s druge strane imamo naravno pad broja studenata koji je uvjetovan naravno i samim natalitetom u Republici Hrvatskoj. Mi smo samo u odnosu na prošlu godinu imali, odnosno ove godine smo imali 1000 maturanata manje u odnosu na raniju godinu. To se naravno reflektira kasnije i na same studente i brucoše, ali imamo i ogroman broj studijskih programa koje ne upisuje niko ili ih upisuje jako mali broj studenata, pa se postavlja pitanje uopće njihove isplativosti. To je jedna od posljedica stvari koju želimo novim zakonom promijeniti, da više studijski programi sa sveučilišta ne prolaze samo senatsku dozvolu, nego da moraju proći akreditaciju Agencije za znanost i visoko obrazovanje, dakle quality control, kako se ono kaže, i da li su svi uvjeti stečeni i da li to ima smisla. Ovim novim zakonom svi, bez obzira radili se o veleučilištima, sveučilištima, javnim ili privatnim
prijedlog studijskog programa mora proći akreditaciju. Mislim da će to doprinijeti poboljšanju i da će sama i sveučilišta bolje razmišljati o tome što predlažu. Naravno da to ima veze i sa onim što ćete vi vjerojatno isto tako pitati, programskim ugovorima, jer će se u tom kontekstu pregovaranja reći u nekom trenutku, gledajte, mi kao društvo, kao država nismo zainteresirani za ovaj studijski program, a za ovaj jesmo, ili možete li vi napraviti to i takav studijski program u tom smislu, na primjer iz nanotehnologija, na primjer, govorim čisto ovako, i tu nam treba određena potpora sa strane sveučilišta da se i takvi studiji i takve profesije u budućnosti mogu studirati kod nas u Hrvatskoj. Imate s druge strane isto tako nešto što se programskim ugovorima će regulirati, a to je da sa Zavodom za zapošljavanje, analizom slobodnih radnih mjesta u Hrvatskoj, onda sugerirate i pregovarate sa pojedinim sveučilištima oko upisnih kvota na pojedine studije. To je ona stara teza koju desetljećima ponavljamo, da bi trebalo ne proizvoditi kadrove za burzu rada, nego za tržište rada. I tu dolazimo naravno do novaca. Znači li to da će država zapravo financirati one studijske programe za koje postoji interes, primarno na tržištu rada, a prestati financirati studijske programe za koje, evo, uopće nema interesa? I hoće li to u konačnici značiti manje novaca? Da, ali u principu ne. Sveučilište sigurno neće imati manje novaca. Sami takav programski ugovor sastoji se od tri komponente. Jedna je osnovna, koja pokriva osnovnu djelatnost sveučilišta, i ona je zadana, i onda ima razvojnu i inovativnu. Dakle, imate dio koji je, ajmo reći, više manje fiksan, struja, voda, čišt plaće itd. Imate nešto što vi kao sveučilište vidite kao nekakvu svoju perspektivu koju želite u periodu dokle vrijedite programski ugovor. Mi smo zamislili da se krene sa trogodišnjim, iako je uobičajeno u svijetu da ti programski ugovori se zaključuju na period od 5 godina, što je logičnija varijanta, ali ajmo reći da se trebamo svi skupa za to pripremiti. I onda vi kažete, u tom periodu ja ću u drugoj godini uspostaviti to i to, pa ću razvijati, ne znam, ove programe, želim to. I u razgovorima se onda može naravno reći, ok, ovo je interesantno, to podržavamo, ovo ne. I tu dobivate onda nekakav dodatni dio financiranja. I imate ono zadnju komponentu, koja je de facto ona kojoj vi nagrađujete nekoga koji je izvršio sve ono što je dogovorio sa državom i napravio možda još nešto više od toga, jel, u smislu publicirao bitno više znanstvenih radova nego što je zamislio, i u tom slučaju on dobiva određeni bonus, određenu nagradu. Dakle, da, usmjeravanje u smislu pregovaranja, trebaju nam ovakvi studijski programi, a gledajte, ovoliko puno nekakvih studijskih programa iz marketinga nismo toliko zainteresirani kod država, jer ih imamo jako puno na burzi rada i slično. Ali smo jako zainteresirani da povećate kvotu na, recimo, logopediji, jer logopeda, na primjer, nema. Biće zanimljivo kako će se to u praksi odvijati. Kad bi taj zakon trebao stupiti na snagu? Taj zakon će stupiti na snagu onog časa kad se izglasa Hrvatski sabor. Evo, uskoro, sad prvo ide na saborski odbor, iza toga ga saborski odbor upućuje na saborsku raspravu, i iza saborske rasprave ide glasanje. Dakle, to je nekakva dinamika i on će, ja pretpostavljam, do kraja ovog mjeseca bi trebao biti donesen. Ako ne do kraja ovog mjeseca, možda koji dan dalje. Ja ne slažem raspored saborskih sjednica, ali tu negdje. Osim toga, mi smo ga i predvidili otprilike tako da ga do kraja 10. mjeseca, u smislu onoga za što smo se obavezali prema Europskoj komisiji i nacionalnom planu obnovi otpornosti, da ćemo ga donijeti u ovom kvartalu. E sad, s jedne strane imamo autonomiju sveučilišta, s druge strane nešto što nazivamo transparentnost poslovanja. S obzirom da država daje novac, hoće li i tu biti pojačani nadzor u smislu upravo transparentnosti sveučilišta, odnosno provjere načina na koji raspolažu s novcima? Tu je puno skandala izlazilo, da evo sad ne ponavljamo. Da, nećemo se sad referirati na sve moguće skandale, one koji su izašli i koji nisu.
Da, trebalo bi u stvari upravo onaj segment odgovornosti sveučilišta u okviru autonomije pojačati, to je intencija ovog zakona. Ovim zakonom predviđeno je da postoji tijelo koje bi trebalo kontrolirati zakonitost trošenja financija onako kako se sveučilište obavezalo u namjeri da ih troši i za ono za što su im ti novci dodijeljeni. Potpuno isto, kao što ministarstvo kad slaže svoj proračun prema državnom proračunu navodi pojedine stavke i govori zbog čega i za što im treba taj novac u tom iznosu i onda ih može samo u tom smislu i trošiti po tim stavkama. Ukoliko ima potrebe, prebacivanje iz stavke u stavku moguće je jedino nakon rebalansa. Uh-huh. Sistem na koji način sada funkcionira sveučilište je više manje toliko novaca, a mi ćemo ih potrošiti kako mi mislimo da ih treba potrošiti. U nekim slučajevima čak i kada dobiju namjenske novce zbog nekakvih ekstra stvari, ti novci je upitno da li su zaista na takav način potrošeni i stvaranje nekih pravila koja nisu baš u skladu sa zakonima i slično. U tom smislu se uvodi varijanta jednog tijela koje se zove sveučilišno vijeće. Jednostavno zato da bi se napravila distinkcija od nečega što postoji sada, a to je sveučilišni savjet, koji po ničemu nije ispunio očekivanja, a vjerojatno mu je ideja bila slična. U ovom slučaju se postavlja sveučilišno vijeće u kojem polovicu članova daje na, po njihovoj proceduri, kako uh-huh. god, autonomno odluče samo sveučilište. Drugu polovicu članova imenuje ili daje vlada nakon jednog postupka odabira. I čiji je glas tu može biti presudan? Niči, zato što tu fali sad još i predsjednik. Tog predsjednika biraju ovi članovi u jednakom omjeru od strane sveučilišta i od strane vlade na način da se objavi javni poziv za predsjednika. Nakon toga oni od onih koji su poslali, gdje je definirano ko ne može biti predsjednik, nikakvi političari, članovi stranaka, saborski zastupnici, ministarstva, činovnici, dakle jako široko obuhvaćeno, oni moraju onda iz tih ljudi koji su se javili da bi željeli i hoće biti predsjednici takvog vijeća, moraju odabrati predsjednika. S obzirom da imamo velika i mala sveučilišta, uh-huh. to vijeće može imati sa predsjednikom 5, 7 ili 9 članova. Uh-huh. Dakle, 4 ili 4. Dobro. 4 plus 4 člana trebaju odabrati ovog predsjednika. Ne uspiju se suglasiti, ponovit će se natječaj. Ako se i drugi put ne suglase, oni sami, demokratski, uh-huh. onda će u ovom zadnjem čitanju, novom čitanju zakona, iz ovog pula prvog i drugog javnog natječaja Nacionalno vijeće za znanost i visoko obrazovanje predložiti Hrvatskom saboru jednu osobu da ga Hrvatski sabor imenuje za predsjednika vijeća. Dakle, to je ukoliko se u dva pokušaja ne uspije napraviti konsenzus. Uh-huh. Ja mislim da tu nema nikakvog više uticaja politike kao takve. Imate dvije šanse se demokratski ljudski dogovoriti, ako to ne uspijete, onda ide na Hrvatski sabor. I mislim da to nije nikakav diktat politike. Znači, sveučilišni savjet ide u povijest, dolazi sveučilišno vijeće. Tako. Hoće li onda zapravo njihov fokus biti upravo to na praćenju poslovanja i funkcioniranju u tom financijskom smislu sveučilišta? Da, njihov fokus je na praćenju uredno zakonski predviđenom trošenju financijskih sredstava koja su sveučilišta, odnosno visoka učilišta, dobila iz državnog proračuna, dakle novac poreznih obveznika i naravno praćenje određenih postupanja po aktima u skladu sa zakonom i podzakonskim aktima, ali jednako tako i aktima samog sveučilišta, da nemamo
kršenje vlastitih propisa. O, sad imamo kršenje vlastitih propisa u slučaju sveučilišnog savjeta, na primjer. Sad, samo da vam dovršim do kraja. To vijeće nema ingerenciju razrješenja rektora. Ono ga ima u nekim zemljama u svijetu i Europskoj uniji, ako hoćete, nego to vijeće ima jedino pravo i obvezu na određeni način, ukoliko vidi vrlo bitne povrede pravila, ono prvo će naravno upozoriti da se ispravi, ali ako vidi da to nije učinjeno, onda može sazvati senat sveučilišta, koji se onda mora sastati i staviti tu točku na dnevni red. Prema tome, čak i ne može smijeniti rektora, ono može zatražiti raspravu o smjeni rektora iz tog i tog razloga, ali ako senat se ne suglasi, ne može ga smijeniti. Kakve sankcije će onda oni moći propisivati? Mislim, koji zapravo, koje alate će imati u rukama? To je kao svojevrsni nadzorni odbor, recimo, u poslovnom svijetu. Oni nemaju egzekutivne funkcije, oni ne mogu nikoga smijeniti, ne mogu ništa, ali oni mogu pokretati neke postupke. Vide da je to, da tu dolazi do zaista kršenja određenih propisa i pravila koje mogu zadirati u neke i kaznene odredbe, ako hoćete, onda ima naravno obavezu da tako nešto prijavi nadležnim institucijama. Koliki otpor očekujete u akademskoj zajednici? Gledajte, u akademskoj zajednici u principu ne očekujem otpor. Otpor je uvijek bio iz jednog centra. Stavimo ruku na srce, radi se o Zagrebačkom sveučilištu, koje i u ovom slučaju je jedino koje u principu nama nije dozvolilo da dođemo na senat i da izložimo kompletno koncepcije zakona, pa su postavljali pitanja. Konačno imate to i u ovoj famoznoj knjizi koju su izdali novcima poreznih obveznika, između ostaloga, gdje one koji im daju novac naravno kritiziraju, ali hrpa toga što tamo unutra piše vezano uz autonomiju sveučilišnog vijeća, izbore u znanstvena zvanja itd. sigurno ne bi bio problem, jer smo vidjeli da su i neki druge sveučilišta neke stavke od interesa, a svugdje su slični, potpuno elegantno prihvatili, pozdravili i shvatili onog časa kad im se objasnilo što u stvari nešto znači. Međutim, nažalost, u Zagrebu nismo imali priliku doći na senat, jednostavno onda su nas izignorirali. To je nečuveno. Pa je, u principu, ali to vam govori o de facto, ne znam, rekao bi, hoće li vam ovaj zakon onda, hoće li vam onda ovaj zakon pomoći zapravo da stvari drugačije počnu funkcionirati sa Zagrebačkim sveučilištem? Pa ja rekao sam da zbog toga donosimo novi zakon. Ja se nadam da će funkcionirati drugačije, a pogotovo se nadam i vjerujem da će funkcionirati drugačije s obzirom da imamo promjenu garniture na Zagrebačkom sveučilištu, na rektoratu, i novi rektor ima idealnu priliku da Zagrebačko sveučilište podigne na onu razinu i dovede tamo gdje ono bi trebalo biti i ima pravo biti, s obzirom na, toliko stoljetnu tradiciju, a po nekim, evo sada vidim nekim potezima rektora, mislim da ima ozbiljne namjere. Ministre, evo da ne ostanemo samo na visokom obrazovanju, iako ovaj zakon, i mislimo da zaista da jest važan, jer kad god govorimo o obrazovanju, govorimo o mladim ljudima i mislimo da je to važno, bio sad u fokusu i evo i mi smo ga jutro stavili u fokus i u mreži u ovoj našoj emisiji. Ipak krenula je i školska godina za one nešto mlađe, srednje škole, osnovne škole, uvode se neke novine, to je takozvana mala matura, moram vas to pitati. Dakle, prošle godine je to išlo za one škole koje su htjele i koje su željele pristupiti u pilot projekt, međutim ove godine to kreće za ozbiljno. Sad ću vas ozbiljno ispraviti, s obzirom da kad god se spomene mala matura, onda jako puno ljudi sa svih strana i roditelja i učitelja i ravnatelja odmah se uzbudi. To nije mala matura. Mala matura bi bila nešto što bismo napravili onda u 8. razredu, pri završetku 8. razreda, i koje bi onda bio nekakav
bila podloga za upis u srednju školu. Ovo su nacionalni ispiti. Nacionalni ispiti koji se provode sada nakon ovog eksperimentalnog ispita u 80-ak škola. Sad ćemo ih provesti u svim školama, u osmim razredima, iz cijelog niza predmeta. To su ispiti koji u prvom redu daju nacionalnom centru, odnosno državi, odnosno ministarstvu i svim školama i učiteljima i ravnateljima uvid što su i na koji način postigli u obrazovanju djece i koliko su učenici naučili. Puno je diskusije oko toga da li te ocjene bi trebale ući u dnevnik ili ne trebaju ući u dnevnik, pa opet imate za i protiv. Da se razumijemo, svi se ti testovi ocjenjuju. Dakle, nacionalni centar ocjenjuje svaki od testova i ima uvid u to ko je pisao i kako je napisao. I sad tu imate nekakve dileme. Da li bi ta ocjena, ona sigurno neće biti kriterij za upis u srednju školu. To, evo, sad tu odgovorno izjavljujem. Neka svi budu bez brige u ovoj fazi. Znači, lijepo dati uvid u to da li učenici jedne škole koji imaju prosjek, ajmo reći, jako, jako visok, zaista zavrijeđuju taj prosjek ili ga ne zavrijeđuju. Da li su pokazali objektivno znanje na tim ispitima onako kakve su im ocjene davane tijekom školovanja. Ovo je rangiranje škola i profesora. Tako je, rangiranje škola i profesora. Kritika ovoga vam je da djeca onog časa kad znaju da im ta ocjena ne ulazi u bilo kakvu sustav nekakvog dnevnika ili nešto takvoga, onda nekako vrlo ofrlje pišu taj test, poput onoga kad je, ne znam zašto, bivša ministrica ničim izazvana rekla da se esej na maturi piše, ali da se ne ocjenjuje. I onda šta? Od tog trenutka vam je jedan ogromni broj maturanata jednostavno predao prazan papir. E sad, ovdje imamo ocjene. I dilema je sada u komunikaciji da li da tu ocjenu ipak netko može vidjeti, bilo da se radi o tome da ju može vidjeti roditelj i nastavnik ili ne. Postoje nekakva rješenja, ali ono što je sigurno, to neće biti nikakav uvjet za upis u srednju školu. Kreće se s petim razredima kao pilot projektom, dakle za zainteresirane, ako sam dobro razumjela. Ne. Ne, to smo imali, 8. i 5. smo imali ove godine u ograničenom broju škola, odnosno prošle. 8. ostaju obavezni, a što je s 5. A 5. će sad pojačati još nešto, neke predmete, ali 8. su obavezni linearno u cijeloj državi. Je li onda cilj da zapravo djeca u svim razredima osnovne škole, kako bi se to moglo pratiti, svake godine pišu nacionalne ispite na kraju? Da, kao godišnji ispit zapravo. To je nešto što je standard isto tako u svim zemljama. Mi, evo, tek smo sad uveli te nacionalne ispite, iako su godinama pričali o tome, međutim, niko ih nije uveo. Mi ih uvodimo i to je nešto što je jako bitno. Vi morate kontinuirano provjeravati vaš sustav obrazovanja. Konačno, pa to je ključ napretka svake države. I još samo kratko, novost je na maturi. Evo, spomenuli ste esej, on se vraća. Esej, naravno da ostaje. Esej će se ocjenjivati i bit će minimalni prag za prelaz eseja kako se ne bi pojavljivali bilo kakvi problemi. Nastavimo tu maturu držati maksimalno izvan utjecaja bilo kakvog sa strane bilo koga, poštovati pravila koja su donesena. Ako neko pravilo nije dobro ili je se potkrala greška, onda to treba ispravljati i ispravljat će se. I matura je nešto što je, ja mislim, veliko postignuće našeg obrazovnog sustava. Ministre Fuchs, hvala vam lijepa na jutrošnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. Naravno, svima želimo uspješnu i školsku i akademsku godinu koja još malo pa će početi. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama je danas u emisiji A sada vlada bio ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Ostanite i dalje uz HRT. A sada vlada.